Ivane, lijepo te vidjeti opet ovdje u Našicama, ovoga puta u dresu rukometnog kluba Sesvete. Evo ga, nažalost opet ste morali potpisati poraz, ali mislim da smo gledali lijepu utakmicu. Pa je, i meni je lijepo doći u Našice, vratiti se, evocirati neke uspomene, dvije dečke. A što se tiče same utakmice, ma da, zna se na čijoj strani je kvaliteta. Utakmica je bila lijepa za gledat, puno golova, atraktivnih poteza. Možda smo malo ušli prerezervirano u fazi obrane i onako energetski, što teško se onda brani, zato primiš 20 golova kad ti igrači, ne znam, poput Halila i ostali krenu u punom zaletu, a ti nisi čvrst, primaš lake golove, nažalost. Iako napadački, ajde, s te strane mogu biti zadovoljni s našom utakmicom i drugo poluvreme smo malo se pribrali, ali kažem, kvaliteta na strani Našičana, završena njihova pobjeda, a mi idemo dalje, boriti se, trebaju nam još 4 boda da bi ušli u ligu za prvaka, mislim da je to itekako realno i onda ćemo se vidjeti još jednom u Našicama. Puno uspjeha! Hvala puno!